Pa evo, rekao sam to više puta na sastanku kao netko koga je vodio sa sindikalne strane, ja bih sebi dao čistu jedinicu. Kad to kažem čistu jedinicu, dakle, u principu se raspravljalo o dva pitanja, dakle, na ovom sastanku. Prvo, nama izuzetno važno pitanje, a to je pitanje osnovice u 2022. godini. Mi se tu nismo pomakli s mrtve točke. Dakle, i dalje imamo dvije strane, imaju, dakle, jako različita stajališta. Vlada, dakle, i dalje, dakle, ostaje pri svojoj ponudi. Ja bih samo, dakle, podsjetio da je to 2% u drugoj polovici godine, što znači 1% na razini cijele godine, a sindikati sa svoje strane, nastojeći dohvatiti rast troškova života i predvidivu inflaciju, dakle, su zahtijevali 4% od 1. travnja, 2% od 1. 7. i 2% od 1. listopada. Ono što jest novina, ministar Marić je rekao da će za idući sastanak, makar to ste već čuli, ili tako, da će za idući sastanak vlada redefinirati, dakle, svoju ponudu, ali da očekuju da i sindikalna strana redefinira svoj zahtjev. Hoće li se to dogoditi, ovisi poneprije o tome, dakle, govorimo o ovom drugom, o sastanku, dakle, sindikalne strane. Drugo pitanje o kome se raspravljalo, to je pitanje naknade za prijevoz. Nama vrlo bitno pitanje, jer temeljem postojećeg rješenja koje prijevoz vezuje tako da radnik koji ima pravo voziti se, dakle, na posao iz posla svojim automobilom dobiva 1 kunu po kilometru. To rješenje je pregazio život. Kad smo mi to pregovarali prije 4 godine, cijena goriva je bila 30% niža. 30% niža. Sada, naravno, mi moramo to ozbiljno redefinirati. Sindikati predlažu da se umjesto fiksnog rješenja, to je znači ovo što smo imali do sada, da zapravo razmislimo o jednom novom rješenju koje bi bilo dinamično, gdje bi zapravo, ovisno o tome da li gorivo raste ili pada, zapravo smanjivala se, odnosno rasla i ta naknada za prijevoz. To je jedno posve novo rješenje koje postoji u brojnim zemljama i smatramo da u okolnostima kada ne možemo predvidjeti što će se događati sa kretanjem cijene energenata, a osobito, dakle, goriva, da nam je ovo izuzetno, izuzetno važno. Moram reći da su ovdje predstavnici vlade pokazali razumijevanje, nismo ni očekivali da ćemo imati njihov konačan odgovor, ali nekako dojam je sindikalne strane da tu ipak ima dobre volje za iznalaženje kvalitetnijeg rješenja.